Radovi vrijedni 3 milijuna kuna na trgu Dražena Petrovića su gotovi. Grad Šibenik tom prilikom nije dobio samo uređeni trg, već je dobio još jedan simbol i poveznicu s Draženom Petrovićem. Ja uvijek kažem da je Dražen naš, Dražen je rođen u Šibeniku, Dražen je svoju košarkašku karijeru praktički napravio u Šibeniku. Sve ostalo je bila samo nadgradnja koja je išla u neslućene visine. Ovaj trg povezuje jednu cjelinu počevši od njegove spomen sobe u rodnoj kući, prvog koša na garaži, košarkaškog igrališta sa njegovim spomenikom, te dvorane s prepoznatljivim obilježjima udaljene svega 50 do 100 metara od samog trga. Kruna svega na Draženov rođendan 22. listopada biti će odljev u bronci njegovih tenisica. Ne samo odano dužno poštovanje njegovog rodnog grada prema liku i dijelu Dražena Petrovića, nego bih rekao da će to postati jedna turistička atrakcija. Dakle, mi jesmo već u razgovorima s direktorom turističke zajednice da se taj put Dražena Petrovića promovira de facto kao turistički put i turistički sadržaj, jer koliko god mi mislimo da se ne samo o Draženu i ne samo o činjenici da je Dražen rođen u Šibeniku, inače o gradu Šibeniku, o njegovom značaju, o njegovim kulturnim povijestim činjenicama, da ljudi znaju, ne znaju. Dakle, mi te priče moramo stalno pričati i unutar našeg grada i unutar naše države, naravno, ali i šire, jer ovakvi sadržaji mogu biti ono što privlači turiste van one takozvane kupališne sezone ili pravo one špice turističke sezone. S obzirom da su radili izolaciju cijelog trga, htjeli su na plohi staviti elemente po kojima bi ovaj trg bio prepoznatljiv. Mnogo naših sugrađana do sada nije ni znalo gdje se trg Dražena Petrovića nalazi, što je i razumljivo s obzirom na to da nije imao nikakve elemente ni Šibenika ni našeg košarkaškog virtuoza. Ti elementi su sad su već postavljene kod nas, možete ih vidjeti. To je zapravo ova interaktivna gumena 3D košarkaška lopta koja izlazi iz zemlje i koja je zapravo jedna dječja igra. Djeca će moći tu i učiti i ona iskakati po njoj, dakle dosta je otporna. Osim lopte, na trgu su postavljene urbane klupe i rasvjetna tijela, te promjene u boji oplošenja koje simboliziraju boule sa šibenske kape.